Treba propitati koliko na povećanje ovih smrtnih slučajeva utječu i COVID potvrde, koliko utječe stanje našeg zdravstvenog sustava. Pogledajte Slovačku koja po brojkama procijepljenosti nije ništa bolja od Hrvatske, a kada govorimo o smrtnosti puno bolje stoji. Dakle, u tom smislu treba sve uzeti u obzir kako bismo mogli donositi zaključke. Mi nigdje nismo govorili protiv cijepljenja, mi samo tražimo iste kriterije za sve i protivimo se COVID potvrdama. Svatko ko se želi cijepiti, to može i to treba biti osoban i informiran izbor, dakle, i procjena, dakle, samih rizika. Nigdje nismo pozivali ljude da se ne cijepe, nego smo pozivali na to da... Dakle, ja nisam liječnik, ja neću nikome savjetovati što je najbolje da učini. Ja pozivam sve ljude da na temelju svih informacija koje imaju donesu informiranu odluku koja je najbolja za njih. I samo bi jednu stvar kao nešto što je jako važno s obzirom da je MOST pokrenuo, dakle, dolazak glavne državne odvjetnice u Hrvatski sabor. Upravo sam sazvao sjednicu antikorupcijskog vijeća koja će biti zajednička sa Odborom za pravosuđe u petak u 8:30, gdje ćemo kao antikorupcijsko vijeće zauzeti stav o izvješću glavne državne odvjetnice, a ja ću predložiti da se to izvješće kao predsjednik, da se to izvješće odbaci i da zahtijevamo zapravo od Vlade Republike Hrvatske da pokrene opoziv glavne državne odvjetnice. Hvala. Ja, hvala.